A mi nastavljamo i razgovore u studiju dok naši reporteri gazde po vodi. Evo mi sjedimo ovdje udobno u studiju, ali takva je situacija danas. Moj gost je Nikša Vuka, zastupnik socijaldemokrata. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljicama, gledateljima. Evo kratko da prokomentiramo ove poplave, posebno u Gračacu. Nakon 6 mjeseci ljudi ponovno pod vodom. Naravno svatko ima neki svoj pogled na to jel se moglo bolje zaštititi, nije. Kako vama općenito izgleda ta borba protiv poplava u Hrvatskoj? Jel nas uvijek to iznenadi ili se možda nešto ipak i uspije uplanirati? Pa teško reći da nas iznenadi jer ovo je stvarno abnormalna količina kiša. Ovo su stvarno elementarne nepogode, nitko to nije mogao očekivati. Ok, u proljeće je normalno da padaju kiše, ali baš u ovoj količini. Da, 2 tjedna. U ovoj količini ne. Teško mi je sad iz ove situacije odmah ići nešto kritizirati, ali nemamo mi dugogodišnju strategiju obrane od poplava i nije to prvi slučaj, nažalost neće biti ni posljednji, ali mislim da je sada najbitnije da se ljudi evakuiraju, da Hrvatske vode odrade ono što moraju odraditi, civilna zaštita. I u toj nevolji ljudskoj glupo je sad kupiti neke političke poene ili nešto napadati, ali to je samo jedna od situacija gdje mi nemamo dugoročnu strategiju za ništa, ali sad prije svega najbitnije je pomoći tim ljudima, izvući starije osobe, djecu i vidjeti kako sve to skupa vratiti u funkciju. U normalu, da, i u funkciju. Baš tako, kada gledamo ove druge aktualne teme, imamo štrajk sudaca, evo danas je 7 dana, priprema se i štrajk medicinskih sestara. Nismo vidjeli da je premijer popustio ovim skupinama, kao što je popustio liječnicima, još puštaju da se to kuha. Kako gledate na ta dva prosvjeda? Nisu po ničemu zapravo isti, sasvim drugačija je pozicija medicinskih sestara. Stara, ali pa, svi zaslužuju veće plaće u ovoj inflaciji. Pa medicinske sestre prije svega ne zaslužuju samo veće plaće, nego zaslužuju i uvjete rada. Kad bi vi otišli u naše bolnice i vidjeli u kojim uvjetima rada rade naše medicinske sestre, to je poražavajuće. Imate primjer da sve i do jedna sestra koja je otišla vani i kad odradi u Sloveniji, u Austriji, u Njemačkoj svoje redovno radno osmosatno vrijeme, osjeća se kao da je na godišnjem odmoru. To je znači mali broj pacijenata po medicinskoj sestri. Naše medicinske sestre su zatrpane, uvjeti rada su nikakvi i još u cjelokupnim tim pregovaranjima i povećanjima plaća one su ostale sa strane. Tako da ja mislim da mi imamo tu veliki problem što se tiče uvjeta rada, što se tiče pretrpanosti poslom naših medicinskih sestara i još usput one nisu adekvatno plaćene. Ja mislim da je to problem koji se mora riješiti. Da, tu je šira slika problem hrvatskog zdravstva. Evo, 30 godina samostalnosti Hrvatske, nikako da se ti krucijalni zdravstveni problemi riješe. Sigurno se povremeno su se neke stvari, naravno nećemo biti samo negativni, i poboljšale u zdravstvu. Međutim, mi dalje imamo i velike liste čekanja, imamo pretrpane hitne prijeme, malo je tu i do ljudi koji vole otići na hitnu, pa onda tamo sve riješe. Jer opet kad dođu kod svog liječnika obiteljske medicine, pa kad krenu na preglede s uputnicama, pa kad moraju čekati za svaki pregled 1, 2, 3 ili više, onda nekako i ne čudi da svi trče na tu hitnu. Mi prvo imamo problem cjelokupnog zdravstvenog sustava. E pa to govorim i kad pogledamo ističem, koliko je ljudi primjer. Nažalost umrlo u koroni, da. I taj medicinski sustav treba biti manje opterećen. Mi imamo problem privatnog zdravstva i javnog zdravstva. Mi imamo problem da se država treba odrediti. Mislim, prije svega ministar zdravlja koji to vodi. Što znači privatno zdravstvo, šta znači javno zdravstvo? Ako si se odlučio da ideš u privatnike, idi u privatnike. Ne možeš raditi u bolnici, a onda u svojoj privatnoj ordinaciji naručivati pacijente jer oni tamo ne mogu doći na red. Prema tome to je jedan problem. Drugo, ministar Beroš se sakrio, nema ga nigdje. I treći, imamo neki dojam da takvi ministri koji ništa ne naprave pogoduju premijeru jer onda na kraju on pregovara sa liječnicima, on će pregovarati sa medicinskim sestrama. Činjenica je da nemamo strategiju šta mi želimo sa našim zdravstvom, koliko mi županijskih bolnica trebamo imati, koliko mi specijalističkih klinika trebamo imati, u kakvim uvjetima rade naše sestre, zašto te liste čekanja su toliko velike, zašto je ta naša hitna medicinska pomoć tako prenosila
napregnuta, a da sad od liječnicima opće prakse ne govorimo. Prema tome, po meni je tu najveći krivac ministar Beroš, koji jednostavno od one svoje neke dvije sličice kad su ga proglasili herojem je nestao, reformi nema, problemi se gomilaju, dugovi se i dalje povećavaju. Da, to je sve točno, međutim, sjećamo se ministra Beroša kad je rekao da je on predložio reformu zdravstva, doduše ona je kasnije puštena i sad je to već su stvari usvojene i tako dalje. Ali se sjećam onog trenutka kada je rekao ja sam pripremio reformu, a ona stoji kod premijera u ladici. Uvijek se tu nešto kalkulira s pogodnim političkim trenutkom. Evo, vi spominjete broj bolnica. Pa i one su rezultat neke političke odluke, pa nećemo ukidati bolnicu u toj županiji jer je naš župan HDZ-ov ili naš gradonačelnik, pa nek ljudi imaju bolnicu, je li ona potrebna ili nije, je li ona ima svoju svrhu, to je onda opet drugi par cipela. To vam je sve kad se donose ad hoc mjere na brzinu, koje su u tom momentu pogodne vladajućima da bi mogli manipulirati s onim što njima najbitnije priprema za sljedeće parlamentarne izbore i prema tome nama treba dugoročna strategija zdravstvenog sustava, jer je li ta sad prijedlog reforme u ladici ili nije, to se hrvatskih građana ne tiče. Šta hrvatskim građanima treba? Da imaju adekvatnu liječničku skrb, da liste čekanja su što manje, da imamo liječnike opće prakse, pa nama će se dogoditi za 10 godina da mi nećemo imati dovoljno pokriveni broj liječnika opće prakse, a što ćemo onda govoriti o specijalističkim pregledima ili od operacijama? Da, nećemo imati niti liječnika, bome ni sestra, ako ostane ovakva situacija kakva je. A koliko je vama začuđujuće da liječnici kad su išli u svoje prosvjede i tražili veće plaće za sebe, da nisu obuhvatili taj tim medicinsku sestru, liječnik bez medicinske sestre ne može ništa. A uvijek vam je zavadi pa vladaj. Prema tome, kao što su vam prije 10-15 godina bili prosvjedi poljoprivrednika, pa onda je izašlo tamo 7-80 udruga. Tako se sad liječnici se brinu za sebe, medicinske sestre za sebe. A gdje su u bolnicama domari, čistačice, kuharice? Da, su to nezdravstvene. Sve to skupa, kome odgovara? Odgovara vladajućima, što znači da kad bi se sve skupa to ujedinilo, kad bi se to zajedno pregovaralo, pa da kada se povise plaće liječnicama, da se povećaju medicinskim sestrama, pa domarima, čistačicama, kuharima, svima njima u bolnici, to bi bilo neko cjelokupno rješenje. Prema tome, u Hrvatskoj je najbitnije da se puste neki baloni u eter, da se stvara nekakav u medijskom prostoru neka napetost i sad se čeka kad će premijer primiti medicinske sestre, jer valjda Beroš ne može odlučiti ništa, on je tamo da primi svoju plaću i da dođe na aktualac i odgovori na 3 pitanja, ono, ako mu neko postoji. Da, da, dobro, to stvari tako funkcioniraju. Za sad se premijer ukazivao kao spasitelj koji će, evo, podijeliti plaće. I... Ma to je loše i zato i jesmo tu gdje jesmo i zato ljudi praktički iz Hrvatske odlaze ne samo zbog slabih primanja, nego sa nezadovoljstvom funkcioniranja države. Da, idemo kratko samo i sudački prosvjed. Rekla sam da treba odvojiti, naravno, od prosvjeda medicinskih sestara. Nekako se sudce gleda kao vi ništa ne radite, ljeni ste, neučinkoviti, možda neki korumpirani, ja sad banaliziram, ali loša je percepcija u pravosuđu, da mi netko krivo ne shvati, ne optužujem nikoga za ništa, ali vlada takav dojam. I sada tražite veće plaće. S druge strane, sudac u sudnici rješava i zahtjevne predmete i mora imati i odgovornost i školovao se puno. Je li adekvatna neka plaća između 11 i 13 tisuća kuna? Evo ovako, ja ne mogu reći da suci ništa ne rade, da se razumijemo. Ja sam banalizirala, naravno da rade. Ali imamo jednu stvar, imamo situaciju kada imamo u Hrvatskoj nikad veću borbu protiv korupcije i nikad veću korupciju, da se razumijemo. A s druge strane imamo suce ili sudbenu vlast koja mora to praktički adekvatno kažnjavati. Prema tome, jedna je stvar, prvo da suci nemaju, opet kao ni medicinske sestre, adekvatne uvjete rada. Pođite na neke sudove nakon potresa pa pogledajte u kojim uvjetima ti suci rade. S druge strane, suci su sami krivi, jer kao što sami znate, bilo je slučajeva čim ti u Hrvatskoj imaš da se neki suci privedu, ti praktički imaš sumnju cijeli taj sudbeni sustav. Da, jedna trula jabuka. To znači nije dobra poruka. Suci bi trebali biti adekvatno plaćeni, ali bi suci za svoju plaću trebali odraditi posao koje trebaju odraditi, ali teško mi možemo govoriti o nekakvoj efikasnoj sudskoj vlasti kad prosječan spor u Hrvatskoj traje 7 godina. Ali ovo što se događa sada sa sucima
I kada smo imali onu situaciju kada su pojedini suci bili privedeni pod sumnju na korupciju, možete misliti kakvu mi sliku Evropi i svijetu dajemo što se tiče pravne sigurnosti osoba koji bi željeli svoj novac uložiti u Hrvatsku. Na tome, ja sam zato da suci budu dobro plaćeni, jer kako će se boriti proti korupcije ako ne budu dobro plaćeni? Mislim da tamo ima veliki broj sudaca, je časni su i pošteni su ljudi, trebaju svoj posao adekvatno odraditi, država im treba stvoriti uvjete prije svega rada da mogu funkcionirati, a sa druge strane oni moraju biti adekvatno plaćeni za svoj posao. Da, svi moraju biti adekvatno plaćeni za svoj posao, pa tako i suci unatoč toj lošoj percepciji, ali da stvari treba u pravosuđu. Ali to naše pravosuđe jednako kao i zdravstvo je toliko ranjeno, izranjavano, s tolikim problemima, a nikako sve ove godine da se nađe neko pravo rješenje i za jedno i za drugo, jer bi sve vjerojatno podrazumijevalo i neke nepopularne mjere oko kojih se uvijek kalkulira. Pravo rješenje će biti kad mi ne budemo uopće znali imena i prezimena sudaca, to je broj jedan. Broj dva, kada sporovi se budu rješavali u razumnom roku. I kad mi ne budemo čuli za suce. Uopće kad ne budemo čuli, oni moraju svoj posao u tišini raditi, a još kad se to ne dogodi, kad imamo duge te sporove i još onda poslije toga kad imamo nekakvu sumnju na korupciju gdje se privedu neki suci, u ovakav naš glomazan i čudan sustav, onda je tu situacija da se moramo vratiti da mi u Hrvatskoj nemamo dugoročnu strategiju u nijednom sektoru, pa tako ni u sudbenoj vlasti. Da. Evo, pred kraj razgovora još jedna tema, tiče se izbornih jedinica. Oporba je imala okrugli stol, pozvani su ustavno-pravni stručnjaci. Jeste vi kao socijaldemokrati, jesu li socijaldemokrati sudjelovali? Jeste. Dobro, znači tu je bila složna oporba. Kako će po vama, na što će izaći ta priča? Vidimo da HDZ očito ide u smjeru demografa Pokosa, da će se redizajnirati granice izbornih jedinica, da ne bude prevelikih odstupanja u broju birača, dakle ne više od onih 5%, dozvoljenih mislim oko 3%, da bi to bilo možda i manje. Međutim, to se sve nekako kuha u HDZ-ovoj stranačkoj kuhinji, pa će onda to Ministarstvo pravosuđa, kad HDZ odobri, reći evo, to je taj prijedlog. Znate kako je, kada se uhvati neke rabote Šeks i ekipa oko njega u HDZ-u, oni neće sigurno napraviti izborni zakon koji bi poštivao građane Republike Hrvatske i omogućio svim parlamentarnim strankama da imaju iste uvjete u borbi na sljedećim parlamentarnim izborima. HDZ će to prilagoditi sebi i svojim potrebama. Oni neće, trebala bi se pratiti neke granice županija. Ja mislim da će to ostati u 10 izbornih jedinica, da će malo pomicati neke gradove i općine. Tako to su rekli, 10 izbornih, 14 zastupnika, to se mijenjati neće. I mislim da je to jedna situacija čisto da će napraviti kako je najbolje HDZ-u, u što boljem rezultatu na sljedećim parlamentarnim izborima. Mislim da to nije dobra slika prema građanima Republike Hrvatske i to vam je situacija da ako nemamo dugoročnu strategiju u zdravstvu, pa nemamo u poljoprivredi, pa nemamo u sudbenoj vlasti, a čak nismo sposobni niti donijeti adekvatan izborni zakon praktički, a u predizbornoj smo godini. I da Ustavni sud sam nije poslao donio odluku da se izborne granice moraju mijenjati jer jednostavno nije isti broj glasača u svakoj izbornoj jedinici. Pitanje, bili se HDZ uopće toga i ulovio? Da, bili išli uopće u izmjene. Gospodine Vukas, vama puno hvala što ste bili gost u programu N1. Hvala i vama.